Istra je drevna zemlja. Njezino podrijetlo i podrijetlo ljudi koje su je nastanjivali gubi se u praskozoriju postojanja. Od najstarijih se vremena ovdje križaju i dodiruju putovi trgovine, ljudi, kultura različitih civilizacija, da bi bio stvoren jedinstveni mikrokozmos koji očarava i obuzima. Prapovijest prvih stanovnika Istre i danas je ukorijenjena u legendi. U drevnoj starini mislilo se da velike rijeke koje teku Europom spajaju i sva mora. Otuda potječe i mit o Jazunu, koji je lađom Argo zaplovio Dunavom, pa nastavio kako se tada smatralo njegovim pritocima Savom, Timavom i Mirnom, sve do Jadrana, gdje se iskrcao upravo na Istarskoj obali. Tek će Plinije stariji rimski povjesničar iz prvoga stoljeća poslije Krista razjasniti zabludu drevnoga doba prema kojoj rijeka Istra, to jest Dunav, ima pritok u Jadransko more u visini rijeke Po, to jest Pan. Vrlo je vjerojatno da je u drevna vremena kakova grčka ekspedicija prošla ovim putem, posebice zanemarimo li činjenicu da je bilo nemoguće putovati isključivo riječnim putem od Crnoga mora do Jadrana. Uz pohod Argonauta vezano je ime Istre. Jazun i njegovi sljedbenici, nakon što su Kolhiđanima oteli zlatno runo, bježe uplovivši u Dunav, kojega Grci tada nazivaše Istar. Doplovivši u Nauportus, današnja Vrhnika, nastavljaju dalje prenoseći lađu na ramenima sve do rijeke Timave, pa idući dalje Mirnom uplovljavaju u Jadran i nastavljaju dalje uz obalu Istre. Legenda kaže da se dio posade tu iskrcao i ostao, osnovao nekoliko naselja te poluotoku dao ime Istra. Tako su upravo mitski Argonauti bili ti koji su osnovali Polai, današnju Pulu, a kako legenda kaže, od razbacanih dijelova tijela Medeina brata Apsirta nastali su otoci po imenu Apsirtides, današnji Cres i Lošinj. Moguće je da je itinerar koji se pripisuje Argonautima barem djelomično sukladan pravcima i putevima kojima su se Grci kretali prema središnjoj Europi i sjevernome dijelu Jadrana. Povijest Istarskog poluotoka i njegovih prvih stanovnika mnogo je starija i od grčke starine. To je vrijeme koje se gubi u stoljećima i tisućljećima sve tamo do prve pojave ljudskog života. Arheološka istraživanja koja na svjetlo dana stalno donose potvrde ljudskog obitavanja na ovim prostorima dokazuju postojanje čovjeka na ovom tlu mnogo tisućljeća prije Kristova rođenja, znatno prije postanka i procvata helenske civilizacije.
Najstariji dokaz čovjekove nazočnosti u Istri je oblutak s tragovima udaranja, čoper, nađen u pećini Šandalja kod Pule. Čovjek se dakle u Istri prvi put pojavio gotovo prije milijun godina. Geološka povijest poluotoka, naravno, mnogo je starija. Jezgra najstarijega stijenja smještena je na vrhu Limskog kanala, a čine je rudistni vapnenci nastali u doba Jure. Kamenu okosnicu poluotoka uglavnom čini kredni vapnenac. Na Brijunskim otocima mogu se vidjeti fosilizirani otisci stopala dinosaura u prirodnome, gotovo nenarušenom okolišu. Ostale potvrde prisutnosti dinosaura, praptica i malih sisavaca nalazimo blizu današnjih Bala. Potvrđena su lokalna izranjanja istarske platforme s paleokraškim eksplozijama koje se događaju pred kraj mezozoika. Kasnije je more ponovo osvojilo područja koja su bila izronila, stvarajući tako slanaste lagunarne ambijente koji se sastoje od lignita, fosilnog ugljena. Takovim djelovanjem postepeno se produbila dubina mora, a na samome dnu paleobrazde nataložio se fliš sastavljen od lapora i pješćanika s alpskih područja iz vremena njihova nastanka. Značajne klimatske promjene potvrđene su u Kvartaru. Izmjena toplih i hladnih razdoblja uzrokuje širenje biljnih i životinjskih vrsta i promjene razine mora. Za hladnih razdoblja današnja je Jadranska ploča bila na površini, tvoreći tako prostranu obalnu nizinu nagnutu prema moru, i to zahvaljujući kontinuiranome dotoku sedimenata nošenih vodenim tokovima. Ova je ploča bila izbrazdana Paleopoom i njegovim pritocima, dok je uz istarski poluotok tekla Paleosoča, u koju se ulijevala Paleoraša. Nakon posljednjega ledenoga doba te otapanja ledenjaka, more je ponovo ispunilo Jadransku ploču, postepeno ulazeći u Trščanski zaljev. Zaustavlja se u današnjoj situaciji još prije 8 do 9 tisuća godina. Sve su ove promjene zasigurno imale utjecaj na različite oblike ljudskoga naseljavanja, primjerice one u Romualdovoj pećini kod Limskog kanala. Najstariji nalazi čovjekove nazočnosti u Istri, oni nađeni u pećini Šandalja kod Pule, stari su oko 800 tisuća godina, pripadaju Homo habilisu s početka kamenoga doba. Nakon Homo habilisa svoje nam je tragove ostavio Homo sapiens iz donjeg paleolitika, razdoblja od prije oko 300 tisuća godina. Homo sapiens je hodao uspravno,
Upotrebljavao je obrađeno kameno oruđe i oružje, ali nije pokopavao svoje mrtve. Prije oko 20.000 godina, na kraju ledenog doba, u vrijeme gornjeg paleolitika, ljudi koji su obitavali u Istri uspjeli su razviti prve simbolične oblike komunikacije. Najbogatiji pećinski slojevi u kojima je živio Homo sapiens fossilis pripadaju periodu mezolitika, razdoblju od prije 10.000 godina. U sljedećih 400 do 500 godina čovjek je naučio graditi prve zaklone da bi se zaštitio od nevremena i počeo sakupljati jestive biljke i baviti se lovom. U periodu između mezolitika i paleolitika pripitomio je životinje i postao pastirom. Prva stalna naselja nastaju na morskoj obali u blizini plodne zemlje i izvora vode u doba neolitika u 6. tisućljeću prije Krista. Između godine 6500. I godine 4000. prije Krista čovjek se potpuno posvetio obradi zemlje i uzgoju domaćih životinja. Bilo je to vrijeme mlađega kamenoga doba. Kao oružje upotrebljavao je kremen. Uzduž obale Jadrana po prvi put javlja se keramika. Izrađuje se posuđe za pripremu i prijevoz hrane. Na tlu Istre nalazimo keramičke predmete različitih kultura: Danilo, Hvarska, Nakovana. U 3. tisućljeću prije Krista, za vrijeme velikih seoba Indoevropljana, koji kreću s dalekih prostranstava prema sjeveru Europe, proširuje se uzgoj domaćih životinja. To je proces koji dovodi do sakupljanja dobara, bogatstava, što rezultira prvim raslojavanjem društva. Novi se narodi miješaju s postojećima. Na tlu Istre javlja se i takozvana brijunska kultura. Ova je keramika dragocjen svjedok. Valovi su na plažama Saline i Glomače otkrili naselje koliba s velikom količinom posuđa i kremenih izradaka. Tijekom cijelog brončanog doba koje je slijedilo bakreno, nastavljene su seobe. Jedni su narodi došli s mora na Jadransku obalu, drugi su s istoka preko planinskih prijelaza išli na zapad.
Tijekom miješanja različitih naroda, stanovnici Istre usvojili su znanja o proizvodnji metala i naučili da se prostor može iskoristiti i obrađivati na način koristan za vlastito uzdržavanje, odnosno prehranu. Istočni i sjeverni dijelovi poluotoka s kraško-brdovitom zonom zbog pretežno laporastog terena nazivaju se Bijela Istra. Južni i zapadni dio poluotoka ističe se svojom crvenom kraškom zemljom, odatle ime Crvena Istra. U sredini se nalaze manje sivkaste površine, to je Siva Istra. Unutrašnjost poluotoka je pretežno šumovita. To su bila područja na kojima su rasle žitarice i uzgajane domaće životinje. Na obali su uzgajane na daleko poznate masline i vinova loza. Istra je zbog svojega zemljopisnog položaja bila prostor susretanja i križanja kultura istoka i zapada, sjevera i juga. Smještena na granici prvih sredozemnih kultura zahvaljujući morskim putovima, Istra je predstavljala najbolju polaznu točku za kretanje prema unutrašnjosti drevne Europe. Tijekom drugog tisućljeća prije Krista ovamo dolaze prve organizirane zajednice. Razmjenom dobara između različitih zajednica i naroda, poluotok se našao na putu prvim malim karavanama koje su trgovale jantarom. Jantarni put vodio od Baltičkog mora do Jadrana. Kroz cijelo brončano doba, jantar je zbog svog velikoga simboličkog značenja bio u središtu trgovačkog interesa. Drugo i prvo tisućljeće prije Krista, vrijeme je pojave i razvitka gradinske kulture, kao prvog civilizacijskog oblika tipičnog za ovo područje. Nakon indoeuropske seobe, ovaj tip utvrđenog naselja raširio se po cijeloj Istri. Gusto naseljene kroz cijelo brončano i željezno doba, sve do romanizacije Istre, gradine su se sačuvale najviše u Bijeloj i Crvenoj Istri. Predstavljale su temelj na kojem su se razvili današnji gradovi Pula, Baler, Rovinj, Piranj, Motovun. Gradine su nastale kada su se malene zajednice počele utvrđivati i iz nizina seliti u više zone. Zone koje je bilo lakše braniti, iz kojih je bilo lakše nadzirati okolni teritorij. Gradine su se formirale u blizini velikih komunikacija. Kao i drugdje na mediteranskim i europskim prostorima, bila je to osnovica za dugotrajna obitavanja na nekom području. Gradine koje nastaju isključivo na vrhovima brežuljaka bile su prava utvrđena naselja unutar čijih je zidina živjelo cjelokupno stanovništvo. Okružene jednim ili dvama opkopima i branjene s nekoliko pojasa zidina, bile su različitih oblika i veličina u skladu s konfiguracijom brežuljaka na kojima su građene. Najranjiviji dijelovi gradine, komunikacije i vodotoci bili su posebno dobro utvrđeni. Vanjski pojas zidina, građen prema preciznome arhitektonskome crtežu, bio je sastavljen od kamenih blokova obrađenih s obje strane. Zidine su obično bile debljine između 2 i 3 metra, ponekad čak i 10, dok je ukupan promjer gradine, to jest naselja unutar zidina, mogao biti čak i 1 kilometar. Gradina je osim vanjskog pojasa zidina imala jedan ili dva unutrašnja koja su služili za dodatnu obranu od možebitnih napadača. Zbog obrambenih razloga i unutrašnje su ulice slijedile smjerove koji nisu bili pravocrtni.
Organizacija života u ovim naseljima utvrđena je arheološkim istraživanjima koja su izvođena na pojedinim gradinama, kao na primjer na gradini Monkodonja kod Rovinja. Zajednice su se pridržavale pravila koja su određivala smještaj različitih objekata, upotrebu zajedničkih prostora, bilo za čuvanje stoke, bilo za obrede, primjerice pogrebne. Na Monkodonji se na višem nivou gradine uočava poravnata ovalna površina, omeđena prvim pojasom zidina, odakle se išlo u zapadnu zonu, okrenutu prema moru, i sjevernu zonu, određenu za kult. Akropola je bila smještena u središtu ravne površine. Bila je lagano povišena i okružena visokim pojasom zidina, istim onakvim kakav je bio i onaj koji je štitio cijelu gradinu. Ondje se nalaze nastambe, odnosno kuće najvećih dimenzija. Četvrtastog ili okrugog oblika bile su sagrađene na kamenim temeljima sa zidovima od drva ili gline pomješane sa šibljem. Krov je vjerojatno bio od slame. Unutar gradine na višoj površini bio je gornji grad, a na nižoj donji, što svjedoči o prvim socijalnim razlikama koje proizlaze iz odgovarajućih aktivnosti. Uz najniži pojas zidina bile su poredane najmanje kuće koje su činile donji grad. U njima su živjeli oni koji su se bavili poljoprivredom i uzgojem domaćih životinja. Na prostoru prema centru bile su smještene kuće obrtnika, što se zaključuje po nalazima keramičke peći, alata za obradu kamena, kosti, kože, drva, bronce. U ovome osječku vremena poljoprivreda i uzgoj domaćih životinja, naročito ovaca i koza, dobivaju novi zamah. Ubrzano se razvija proizvodnja keramičkog posuđa te proizvodnja drvenoga i metalnog alata za lov, ribolov i poljoprivredu. Groblja su smještena izvan zidina, a samo iznimno unutar njih. Mrtve su pokapali u kamene grobnice u zgrčenom položaju s jednostavnim grobnim prilozima, a mala su groblja bila uz zidine ili pod kamenim tumulima, to jest gomilama. Na razmeđu 12. i 11. stoljeća tijekom seobe s Dunava zbivaju se velike promjene koje potvrđuju napuštanje gradina i nestanak sredozemne civilizacije. Javlja se kultura polja sa žarama, u stvari spaljivanje pokojnika. Posmrtni ostaci spremani su keramičke ili brončane žare, to jest urne, i zajedno s nakitom i ostalim grobnim prilozima pokapani u grobove iskopane u zemlji i pokriveni kamenim pločama. U grobljima, nekropolama, pronađeni su predmeti čije podrijetlo treba tražiti u jugoistočnome alpskome prostoru te onome kojega su nastanjivali Veneti. Nalazi datiraju u doba između 10. i 8. stoljeća prije Krista, a svjedoče o trgovačkoj razmjeni između Istre i područja grčkih, italskih i etruščanskih kultura. Izabrani predmeti dalekoga podrijetla svjedoče o visokome socijalnome položaju na kojem je pokojnik bio za život. Putem Argonauta i onim kojim su prolazili Etruščani, prelazilo se u kasno željezno doba. Najveća koncentracija ovih raskošnih predmeta nađena je u vizačama antički nezakci.
Uglavnom se radi o posudama za piće i vino prema grčkim i etruščanskim običajima. Posebno su zanimljive drške brončanih lepeza koje dolaze iz etruščanskog svijeta i vjerojatno su jedan od simbola moći. Najviši izraz duhovnosti histra su monumentalne kamene skulpture i reljefi otkriveni u Nezakciju. Velike ploče od pješćenjaka s uklesanim spiralama slične su crtežima s keramike iz 9. i 8. stoljeća prije Krista. Posebno je zanimljiva velika skulptura nage žene koja doji dijete. Skulptura predstavlja božicu plodnosti. Iako još uvijek nisu u potpunosti određeni svrha i podrijetlo svih nalaza, arheolozi ih smatraju dijelovima spomenika koji su ukrašavali prostor za kult mrtvih. Bogatstvo nalaza zgradine Nezakci, koja je pravi grad, jasno govori o važnosti koju je ova gradina imala u gospodarskome, političkome i duhovnome životu Histra. S Nezakcija, smještenoga na strateškome položaju, Histri su nadzirali plovidbu Kvarnerom i ulaz u Tršćanski zaljev. Tu se obavljala razmjena robe između dviju jadranskih obala i jugoistočnog alpskog prostora. Do sada su samo u Nezakciju nađene situle, brončane vjedrice ukrašene figuralnim motivima koje ukazuju na elitni karakter gradine. Izgleda da su Histri bili organizirani u neku vrstu saveza plemena ili rodova na čelu kojeg se nalazio nasljedni vladar. Svako pojedino pleme imalo je svojega vođu, poglavicu. Plemena su uglavnom obitavala u utvrđenim gradinama. Upravo su ratovi koji su Rimljani poduzimali protiv Histra ukazali na važnost Nezakcija, koji je uništen zajedno sa Mutilom i Faverijom godine 178. prije Krista, pri kraju 3. histarskog rata, kada se ubio posljednji histarski kralj Epulon. Od ove tri gradine samo je Nezakci i pod rimskom vlašću nastavio živjeti zahvaljujući upravo svojemu strateškom položaju. Godine 177. prije Krista Rimljani pobjeđuju u 3. histarskom ratu. Započinje romanizacija Istre.
prevela sa italijanskog Narciza Bolšec-Feri, lektorirala Davorka Mandić, čitao Žarko Radić.